U ovim videouputama pokazat ćemo vam kako izraditi test koristeći alat Microsoft Forms koji vam je dostupan isključivo putem mrežne verzije Office 365 sustava. Koristeći vaše aai.edu.hr podatke, prijavite se na Office 365 za škole. Nakon uspješne prijave, otvorila vam se naslovna stranica. Odaberite ikonu Forms koja se nalazi u desnom kutu. Njenim odabirom otvorila vam se naslovna stranica Formsa. Prije stvaranja novog testa, pogledat ćemo malo bolje samo sučelje. U zaglavlju na lijevoj strani nalazi se gumb koji nam otvara popis svih ostalih alata u Office 365 sustavu. Zatim su tu na desno gumb pomoći i gumb korisničkog računa. Ispod zaglavlja nalaze se sljedeći odjeljci. Moji obrasci, tu se nalaze svi stvoreni obrasci i testovi koji su prikazani u obliku kartica u središnjem dijelu. Slijede zajednički koristi sa mnom i grupni obrasci. Tu su prikazani svi oni obrasci i testovi koje je netko podijelio s vama. Kako bi tu vidjeli obrasce i testove, oni vam moraju biti podijeljeni preko vašeg računa, a ne u obliku poveznice. Odabirom ikone Još akcija obrazaca otvara se mogućnost brisanja, premještaja ili kopiranja obrasca, a odabirom cijele kartice obrasca otvara se sami obrazac. Na lijevoj strani nalaze se gumbi Novi obrazac i Novi test. Razlika između obrasca i testa je u tome što za test možemo dodavati bodove, a za obrazac ne. U odjeljku Moji obrasci potrebno je odabrati Novi test. Unesite naslov testa, a možete unijeti i neobavezni opis. Naslov se može dodati na kraju izrade testa. Nakon unesenog naslova testa, za dodavanje pitanja odaberite gumb Dodaj novo. Kad ste pritisnuli gumb Dodaj novo, otvorit će vam se sljedeće kategorije ispita. Odabir, tekst, ocjena, datum i padajuća strelica s više mogućnosti. Kategorija pitanja Odabir omogućuje odabir jednog ili više točnih odgovora. Prelaskom preko svake mogućnosti odgovora prikazuju nam se gumbi za brisanje, dodavanje poruke ispitanicima kad odaberu ovaj odgovor i gumb za označavanje točnog odgovora. Odabirom gumba plus Dodaj mogućnost možete dodati proizvoljan broj odgovora. U okvir bodovi unosite broj bodova za ovo pitanje kako bi ga sustav mogao automatski ocijeniti. Ako želite ponuditi više točnih odgovora u ovom pitanju, onda morate uključiti gumb Više odgovora. Odabirom gumba Obavezno, ispitanik će morati odgovoriti na ovo pitanje, inače neće moći predati test. Odabirom gumba Dodatne postavke pitanja, koji se nalazi desno od opcije Obavezno, dobiva se padajući izbornik s više mogućnosti. Unutar tog izbornika moguće je odabrati mogućnost izmješaj redosljed odgovora, svaki put se mijenja redosljed odgovora na pitanje. Mogućnost padajući popis predstavlja prikaz pitanja kao padajući izbornik. Želite li u vaš test dodati matematičke izraze, odabrat ćete u dodatnim postavkama pitanja mogućnost matematika. Primijetit ćete kako vam se pojavio tekstualni okvir naziv jednadžba. Tu nam se otvara mogućnost dodavanja različitih matematičkih izraza. Prilikom unosa matematičkih izraza, Forms nam može ponuditi prijedlog točnih odgovora. Odabirom ponuđenog rješenja, on se unosi u naš test. Zatim slijedi mogućnost dodavanja podnaslova pitanju, a nakon toga i mogućnost granjanje. Pomoću te mogućnosti, odabirom pojedinog odgovora, ispitanik se usmjerava na određeno pitanje ili kraj obrasca. Sljedeća kategorija pitanja je tekst, koja daje mogućnost upisa duljeg ili kraćeg odgovora. Ovdje možete zadati točan odgovor odabirom gumba plus Dodaj odgovor, kako bi se pitanje automatski ocijenilo. Morate imati na umu kako sustav neće prepoznati ništa drugo kao točan odgovor, osim onog što dodate. Stoga je poželjno ostaviti ovo pitanje bez točnog odgovora, pa ga kasnije ocijeniti,
ili dodati više varijanta točnih odgovora. Odabirom gumba dodatne postavke testa primijetit ćete kako se pojavila nova mogućnost ograničenje. Ona omogućava postavljanje uvjeta, na primjer odgovor na pitanje mora biti broj. Ograničenje brojeva možete odabrati tako da odaberete različite mogućnosti, kao što su veće od, manje od, između i mnoge druge. Na samom dnu ove kategorije pitanja nalaze se već objašnjene stavke i novi gumb, dugi odgovor. Njegovim uključivanjem učenik će moći na pitanje odgovoriti s više rečenica. Primijetit ćete kako više nema ponuđenih točnih odgovora jer se ovo pitanje ne može automatski ocijeniti. Kako nam je ovo već drugo dodano pitanje u testu, pogledat ćemo i gumbe u samom zaglavlju kartice ovog pitanja koji su identični i u ostalim kategorijama pitanja. To su kopiranje, brisanje i premještanje gore ili dolje u testu. Sljedeće kategorije pitanja nisu realno primjenjive u testiranju, pa ćemo ih samo spomenuti. Ocjena koja daje povratnu informaciju o zadovoljstvu ispitanih osoba. Možete je postaviti eventualno na kraju testa kako bi dobili povratnu informaciju od učenika kakav im je bio test. Zatim slijedi datum čija je svrha sama po sebi jasna. Odabirom padajuće strelice tvorit će se padajući izbornik s novim kategorijama kao što rangiranje, Likertova ljestvica, prijenos datoteke, Net Promoter Score i sekcija. Od navedenih za korištenje u testu su primjereni samo rangiranje i prijenos datoteke. Rangiranje daje mogućnost ispitaniku da odredi redoslijed po bitnosti ili uputama u zadatku. Odabirom kategorije pitanja prijenos datoteke, na OneDrive-u se otvara posebna mapa u kojoj se omogućava učeniku slanje datoteke sa svog računala u različitim formatima kao što su Word, Excel, PowerPoint, PDF, slika, videozapis i zvučni zapis. Također, osoba koja sastavlja test treba odrediti maksimalnu veličinu datoteka kojemu ispitanik može poslati, a može i ograničiti samo učitavanje određene vrste datoteka. Nastavnici koji sastavljaju ispit iz matematike ili srodnih područja, u čijim zadacima se nalaze i formule, a ne samo tekst, mogu koristiti opciju prijenos datoteke, ali onda ne mogu upisivati matematičke znakove, već zadatak napraviti kao sliku i takav priložiti učenicima. Posljedna kategorija ispadajućeg izbornika je sekcija. Odabirom sekcije sastavljač testa dobiva mogućnost da više pitanja istog tipa smjesti unutar jedne sekcije. Na primjer, ako radimo linearne jednadžbe i nejednadžbe, jedna sekcija će biti samo linearne jednadžbe i zadaci vezani za to, a u drugoj nejednadžbe. Unutar sekcije možete dodati naslov i podnaslov. Sekcije su dobre ako želite učenicima napraviti ispit zadatak po zadatak. Ne morate niti dodavati naslov sekcije, samo za svako pitanje dodati novu sekciju. Onda učenik ne može ići na drugo pitanje dok ne riješi prvo pitanje, ali se na pitanja može vraćati. U gornjem desnom kutu ponuđene su kartice za predpregled, temu, zajedničko korištenje i gumb za još postavki obrasca. Odabirom kartice pred pregled otvara nam se prikaz testa, ali i funkcionalnosti pojedinih pitanja. Možete provjeriti kako će test izgledati na mobilnim uređajima ili samim računalima. Ako osoba koja sastavlja test nije zadovoljna napravljenim, odabirom gumba natrag vraća se na uređenje testa. Odabirom kartice tema nudi se izbor boje i slike za pozadinu. Ako izbor nije dovoljno velik, gumb Plus daje mogućnost pronalaska pozadina na OneDrive-u, internetu ili s računala. Odabranu sliku umetnemo kao pozadinu svog testa. Konačan test šaljemo učenicima odabirom kartice zajedničko korištenje. Potrebno je postaviti opciju samo interne osobe mogu odgovoriti i onda učenici u ispit mogu ući s aai.edu.hr podacima. Svoj ispit možete podijeliti s drugim kolegama odabirom opcije Plus dohvati vezu za dupliciranje
ili plus dohvati vezu za prikaz uređivanje ako želite kolegama poslati poveznicu za zajedničku suradnju. Kumb još postavki otvara izbornik s postavkama, povratnim informacijama i uvjetima. Postavkama možete ograničiti broj slanja obrazaca po osobi, odrediti datum početka i završetka popunjavanja, izmiješati redoslijed pitanja, omogućiti slanje potvrde ispitanicima, prihvatiti odgovore ili zaustaviti primanje odgovora nakon dogovorenog roka. Ako radite ispit koristeći sekcije, ne možete izmiješati pitanja. Nakon što ste napravili test i podijelili ga učenicima, otvorit ćete karticu odgovor. Na samom vrhu nalazi se naslov testa, a ispod vidimo broj pristiglih odgovora, prosječan rezultat i status testa, aktivan ili zatvoren, učenici ga više ne mogu ispuniti. Odabirom gumba dodatne mogućnosti otvara se mali skočni izbornik gdje možete izbrisati sve odgovore, ispisati sažetak ili stvoriti vezu na sažetak. Ovdje možete vidjeti i sažetak testa, odnosno statistiku rješenosti po pitanjima. Odabirom kartice pregledaj odgovore možemo pregledati i ocijeniti odgovore ako je to potrebno. Otvorila vam se nova stranica s dvije kartice osobe i pitanja. U kartici osobe možete pregledati pojedinačne odgovore učenika. U zaglavlju nalaze se ime i prezime učenika, vrijeme u kojem je bilo potrebno za rješavanje ispita, broj bodova i gumb za slanje općenite povratne informacije za učenika. Odabirom gumba dodatne mogućnosti možete izbrisati odgovor, ispisati ga ili objaviti rezultat. U ovoj kartici možete ručno ocijeniti učenika unosom broja bodova. Ako je kao pitanje bila postavljena kategorija prijenos datoteke, ovdje će vam se nalaziti i poveznica na tu datoteku. Također možete učeniku dati povratnu informaciju za ovo pitanje. U kartici pitanja možete vidjeti prikaz odgovora po pitanjima u testu. I ovdje možete dodijeliti bodove za svako pitanje, a odabirom poveznice i jedan odgovor možete vidjeti tko je poslao taj odgovor. Za ispravljanje ispita jednostavnije je koristiti karticu osobe. Povratkom na odgovore, odabirom kartice objavi rezultate, otvorit će vam se novi prozor sa svim rezultatima učenja. U gornjem lijevom kutu nalazi se gumb objavi i njegovim odabirom svi rezultati će biti objavljeni. Učenik tad može preko iste one poveznice koja mu je ranije proslijeđena za pristup ispitu vidjeti svoje rezultate. U slučaju da im poveznica ne dopušta pregled rezultata, morate ponovo podesiti vrijeme trajanja ispita kako bi oni mogli vidjeti rezultat. U kartici odgovori rezultate učenika možete i podijeliti odabirom gumba dodatne mogućnosti, zatim stvori vezu na sažetak. Dobit ćete poveznicu čijim otvaranjem će svima biti vidljiv sažetak ispita. Za sam kraj ovih video uputa, na kartici odgovori nalazi se gumb otvori u programu Excel, koji stvara radnu knjigu sa svim rezultatima. I time smo došli do kraja ovih video uputa. Sad imate priliku pokušati sami stvoriti test i podijeliti ga učenicima. Sretno!